Priča je važna. Priča može biti korištena za oduzimanje dostojanstva, ali isto tako i za njegovo vraćanje. Ne bismo trebali romantizirati patnju. Nema ničeg plemenitog u boli. Ne postoji ništa loše u tome da budemo sentimentalni. Osjećaji su važni. Naučila sam biti svoja bez isprike i očekivati da budem prihvaćena takva kakva jesam. Ne smijemo se plašiti glasno govoriti o onome što je nepravedno. Prihvatite svoje neuspjehe, jer su oni samo odskočne daske prema uspjehu. Prava ljubav dolazi kada možemo biti ranjivi i kada nas ta ranjivost ne plaši. Feminizam ne znači mržnju prema muškarcima, već vjerovanje u jednaka prava za sve. Najteže bitke su one koje vodimo unutar sebe. Moć se ne daje, ona se uzima. Žene su naučene da smanjuju sebe, da se priguše, da ne zauzimaju previše prostora. Vrijeme je da se to promijeni. Biti hrabar ne znači ne bojati se, već postupiti ispravno unatoč strahu. Nečije bogatstvo ne određuje njegov karakter. Čitanje knjiga nije luksuz, već nužnost za razumijevanje svijeta. Prava sreća dolazi kada živimo autentično, ne pokušavajući zadovoljiti tuđa očekivanja. Ne sudite ljude na temelju jedne priče o njima. Svi nosimo maske, ali prava snaga dolazi kada ih skinemo. Promjene ne dolaze brzo, ali to nije razlog da prestanemo težiti boljem društvu. Ne postoji pravi način da bude žena. Svaka od nas definira vlastiti put. Svijet pripada onima koji se ne boje sanjati i djelovati.